Dobro, što sada kad vi kao kandidat niste uspjeli povući tako veliki broj glasača, privući zapravo tako veliki broj glasova, je li to onda od kandidature za mjesto gradonačelnika? Jer ovo vam nije bio prvi put. Već ovo je to meni već treći put da se kandidiram. Ja sam nekako sportaš, pa nije baš natjecatelj, ja sam vam iznimno uporan. Ne znam što će biti za 4 godine, to je vrlo teško govoriti. Ja bih iskreno volio da se unutar naše organizacije u Mostu pojavi neko novo lice koje ima ambicija biti kandidat za gradonačelnika, jer najgore je staviti osobu koja to ne želi. Ili tražiti ljude koji navlačiti ih za rukav. Dakle, ipak je to odgovorna pozicija i nikad ne znaš možeš li postati gradonačelnik. Znači, ja se stvarno iskreno nadam da ćemo mi kroz 4 godine iznjedriti neku novu osobu koja će htjeti biti kandidat za gradonačelnika i koja će postati gradonačelnika. Ja ću biti tu kao potpora uvijek.